danas ću vam pokazati trik sa kartama. Iznenađenje u kutiji, ali moju verziju. Ako bude bilo zahtjeva, 100% ću objasniti. Dobra verzija. Ništa nema u kutijici, neću ju ni otvoriti, zezam se. Naravno da ću otvoriti, dobro ćete vidjeti. Jer ima nešto u kutiji, a vidite da nema. Evo ga. Evo imam špil karata normalan, pa ću ga pokazati. Znači imam ove dvije karte umjesto džokera i sada ću malo pomiješati naravno. I mogu presjeći par puta, ovako i ovako. I još malo. Sad ću izvaditi jednu kartu. Pošto nemam pomagača, ja ću evo na primjer ovo baš. To je petica pik. Pa petica je lijepa karta i malo ćemo ju zamarkirati sa markerom. Za CD, taj nam je najbolji. Evo ga, ovdje je bilo zahtjevno. Objasnit ću. Trik je trik dobar. Evo ga. Sad ću ovo nalijepiti. Evo ga, što možete vidjeti. I na to ću se potpisati. Jan Bogojević. Tu ćemo napraviti pik. Evo ga. I možemo napisati, ne znam, 5 pik. Evo ga. Tako. Evo sad, nadam se da vidite da je potpisana karta. Evo piše Jan Bogojević pik i onda još petica pik. Evo. Znači, to je potpisana karta. Tu potpisanu kartu ćemo staviti na vrh špila, evo kao što možete vidjeti, i ide na vrh. Sad ćemo tu potpisanu kartu staviti ovdje dole, na dvije šestice, kao što možete i vidjeti, jednu i drugu ćemo staviti u kutiju. Evo ga, u kutiju, koja je bila prazna, to ste mogli imati prilike vidjeti na početku, i ovu kartu ćemo staviti ovdje i onda ćemo još malo presjeći. Još malo. I još ćemo malo promiješati. Ups, jedna karta je ispala. Stavit ćemo na vrh. Okay. I sada, ako samo ovo napravim, tu će se pojaviti jedna karta u kutijici između dvije šestice. A ta karta je petica pik koja je potpisana. I može se potpisati bilo ko, ali sam se potpisao ja. I kutice se još može provjeriti, a također se i špil može provjeriti. Evo ga sve. I evo u najboljem redu. Evo vidiš. I ako bude bilo zahtjeva, napravit ću objašnjenje trika, a evo to je to moj dobar. Pa, ugodan dan, doviđenja.